Dobar dan svima i dobrodošli u emisiju Kud i kamo. Sa zagorskih brega nakratko smo se spustili u Beli Zagreb grad i to u šetnju sa kolumbinama. Gluma i zanimljive povijesne činjenice i intrigantne legende. Sve to u ugodnom društvu i zabavnoj šetnji sa tri dame. O kakvoj se točno šetnji Zagrebom radi, otkrijte u sljedećim minutama. Dobar dan i dobrodošli u šetnju s kolumbinama. Ja sam Kolumbina Ina. Ta-ta-ta-ta! Dobar dan svima, ja sam konkubina. Nisi konkubina, koliko ti puta moram reći? Skuzi, ja sam Kolumbina Tea. Tako je već bolje. Mi smo pripadnice putujuće trupe Teatra del Art ili teatra koje izvode nauci. Mm-hmm. Već stoljećima putujemo Europom i uveseljavamo mlado i staro. Točno, već od 16. stoljeća traje naša neprekidna igra po lijepim selima i gradovima. Pa tako, kad smo se konačno spustile sa Apeninskog polu otoka, doživjela smo velike uspjehe u Francuskoj kao komediji. Italijana! U Engleskoj kao Punch and Judy Show! Te u Njemačkoj kao Hans West! Ja, Kolumbine! Mein Gott! Trebalo nam je nešto malo stoljeća. I eto nas i do vas. One su lijepe, pametne i šarmantne, a krasi ih bujna mašta koja izvodi svašta. Tea, Ana i Irena zagrebačke su Kolumbine i novi dodatak bogate zagrebačke turističke ponude. Šetnja s Kolumbinama jedinstvena je zagrebačka tura koja spaja komediju, pjesmu i ples s povijesnom i kulturnom baštinom Hrvatske. Povijesno potječu sa Apeninskog poluotoka i dio su Teatra del Art ili teatra kojeg su izvodili ulični izvođači. Glumci, žongleri, gutači vatre i ostali. Šetnja počinje ispred Hrvatskog narodnog kazališta, kod Zdenca života, svake subote u 19 sati 1895. godine, kada je zvanično otvoren HNK. Pa Kolumbine su po scenariju prilagodile u stvari cijelu priču našem podneblju, kulturnoj i povijesnoj baštini, tako da izvodimo Držića, izvodimo Ujevića, Preradovića, Zagorku, Krležu i tako se i krećemo od HNK, od Zdenca života, prema centru grada, prođemo Cvjetni trg, kroz Oktogon, prema Trgu Bana Jelačića, idemo na Dolac, spuštamo se ponovo s Kalinskom dole, u Tkalčićevu, pa preko Kamenitih vrata ulazimo na Gornji grad, gdje se zadržavamo još na nekoliko lokacija. A svaka lokacija, njih čak 17, priča neku svoju priču. O hrvatskim umjetnicima, povijesnim ličnostima, hrvatskim običajima i sve to izmjenjujući narječja, likove, pjesmu, poeziju i glumu. Čekove na sva mjesta tu i u inozemstvu! U inozemstvu! Idemo u nutra! Da! Družina, idemo u nutra! Ja ljubim, jer strune srca tako poje. Ja ljubim, jer ljubav krasi život naš. Ja ljubim, jer tako hoće srce moje. O, ti srce, što ti za osjećaj taj znaš? Joj, Ana, znaš kog sam vidjela danas u Ilici? Gospodina Polira. A gdje si ga vidjela? Baš je išel u Jägerhorn. Joj, kak je on krasan i fin čovjek. Rekli mi ovak, Alzo, gospodična Mina, ova haljina vam jako lijepo pristaje. Drugo nije rekao, ha? Kaj ja znam? Kaj ja znam? Da nisi tek bezobrazna, možda bi se i udala. Nije ni čudo da te nitko nije htio. Koji si ti to sad rekla? Ja, da sam bezobrazna. Ti, prostača jedna! Ja prostača? A kaj ti sebi utvaraš? Ne zdravljaš po cijele dane, nek se samo gledaš u to špigo.
Je, pa može mi bit! Pa šta? U gaju tom, kukavica kuk, kuk kuk, kuk kuk. Bez dečka bit, svako je curici muka. On nek je gluh, suh ko komarac. Drži ga, ne da ga tra la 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 la, jer je muškarac. Jel' tako, gospoda? Evo, to je tvoj Francek! Istina bog, ženska više ni najmlađa. O! Ali je još uz čuva. I nemoj se srdit, Alka je je! Mene znaš, idem sad prek gore. Gdje je Narcišću? Opet! Crno, belo ili plešivić? Pardon, ako si sad želim popiti, ja ga ništa. To je moja privatna stvar! Mi smo se zapravo poznali. Nismo. Božna je onda bušnula. Gospod, budete me vi bušnuli. Recitiraju Ujevića, pričaju sa spomenicima Petra Preradovića, Barice na Dolcu i Zagorke u Tkalči, izvode Držića i Krležu, a u svoje gegove često uključuju i publiku. Zašto mi ne vjerujete? Vi ste svome ocu gore u sobi s takvim patosom naglasili da sam ja bludnica. Pa kao da sam ja ikada tajila taj svoj organski nedostatak. Molim vas. Svatko od nas nosi u sebi ponešto zbog čega bi ga ljudi kamenovali. Upravo vi, koji ste svojedobno toliko fantazirali o mojoj erotičnoj inteligenciji. Upravo vi, ne biste smjeli biti tako vulgarni. Upravo vi biste trebali logičnije sprovesti tu svoju distinkciju. Zwischen eine dirne und eine erotisch intelligenten dame. Puno truda uloženo je da se izvježbaju svi dijalekti, nauče tekstovi pjesama, poveže priča s lokacijom i nađe odgovarajuća glumačka ekipa. Ali sada, 4 mjeseca otkako se tura provodi, cijela ekipa ima razloga za ponos. Kako bi rodite? Na harnici sajmištu. Ža, ža, ba, mehana. Opa, bato. Izdjeviri, kako neće pjana. Opa, bato. Nećeš ljada, oči mala pića. Scenarij onoga trenutka kad je sazrelo sve u mojoj glavi je doslovce iscurio na papir u roku od 14 dana. Nakon što sam dogovorila sa kolegicama glumicama, onda smo počeli žestoko raditi, čistiti tekst, raditi na monolozima, dijalozima, režijski sve to skupa u ovaj okvir postavljati u kojem je to sada i to je trajalo tjednima, moram priznati. To nije lagan posao, nije ni mal posao, dali smo se stvarno veliki trud. Joj, drobarni, drobarni, drobarni! Hoćeš ti nama da gatiš sada iz uskočke karta? Hajde, lepotice, skini maska da ti vidim. Ja sam izabrala kolegice, glumice koje imaju prštavi dječji duh, ogroman glumački talent, veliki potencijal i mislim da mi je ekipa sjajna. Ovu sjajnu ekipu, ako ne stignete prije, svakako uključite u svoj adventski izlet u Zagreb. Pa definitivno namjeravamo šetati kroz cijeli advent. Očekujemo i vaše gledatelje ako žele nam doći u šetnju svakog vikenda, svake subote da nam se pridruže. Mogu doći do nas tako što uguglaju šetnja s kolumbinama, pronađu nas, pošalju nam mail na kolumba.tours@gmail.com. Dobro nam došli! Dragi gledatelji, stigli smo do kraja ove zanimljive šetnje Zagrebom. Nadam se da ste stekli dojam kako šetnja s kolumbinama otprilike izgleda, a zamislite to još u posebnom noćnom ambijentu. Vidimo se ponovno za 2 tjedna, a do tada, bok! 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 Čus! Ćao!